за такво обявлено, да... Не верим. Чега, пакета е оттърнена. Чега, слава и види. Аз имам. Аз имам. Аз имам. Аз имам. Аз имам. Не е то! Да, да, има. А те окад има? Kod nas to štite, onda ga oni dobije, ne znam, da dobiju na težini obonu i onda je on ovako sila. A onaj, znači, to je krupravne čovječe koje su zemljene, da ga staviš jedno sa tobom. Ej, a nešto i dva sata. Vaskrsli iz mrtvih, Hristos istim ti Bog naš, molitvom i prečiste matere svoje, sveti slavnih i cekvalnih apostola i prestoljaša raba svojih, vojskovođa vojnika i nevino postradali, sjati sine veseli, spravni pričte i nas pomilijet, jako blagi čelovjek poljubit. Amin. Poblaženju sveni vječni pokoj podaš, Gospode, usnuli rabama Božim, vojskovođama i vojnicima i nevino postradalim koji proliše krv svoju za vjeru i za otečestvo i s otvorim vječnu i opamijat. Vječna je opamijat, vječna je opamijat.